Ne, nisu ovo kadrovi iz neke televizijske serije. Ovo je proslava života baki Ane koji traje čitavo stoljeće. I kako drugačije nego s najbližima u svijeće i muziku. A o tome kako je odživjela ovih stotinu od kojih posljednjih 11 u domu, kaže. A nekad u dobro, nekad uđu, glavno dobro. Djeca se podrasla, bila je onda sirotinja, znaš kako. Jedna plata na sedmero, bilo je svašta. Ali niko mi nije znao da nemam. Do prije 2 godine ona još uvijek bila na svojim nogama. Danas je u kolicima, nepokretna je i nešto slabijeg sluha, ali jako psihički očuvana. Tako da je jako lijepo doživjeti ovakvu stotu. Jer rođendani sa manjom brojkom na slavljeničkoj torti se podrazumijevaju, ali ovaj je ipak poseban, pa i za profesora muzike sa više od 4 desetljeća staža. Ovo mi je u životu najljepši moment meni, da sam doživio da vidim gospođu koja je pjevala sa mnom 100 godina ima. Moja mama, s obzirom koje godine ima, ne bi doživjela toliko godina da nije smještena u ovoj ustanovi. Ovo što su sada napravili za njen 100. rođendan, što su organizovali, sve je prekrasno. Slavljenica kaže ne žali ni za čim, izuzev za načinom života onim nekadašnjim u kojim je bilo više poštovanja i osjećaja za komšiluk, ljude, više vjere u Boga, one istinske i bez podjela. Nisam vjera spomnila, nego čovjek, njegovo ljudstvo, karakter. Stoljeće života bake Ane ne može stati u jedan televizijski prilog, ali kada smo je pitali za poruku, majčinski je kazao. Ova mladeć, da ti kažem, daleko da kritikujem, ne velja ničemu. Poštivanja je i ljubav i sve. Džaba je... A vama vrije uvreda.